Splitska nedjeljna patrola u suradnji s turističkom zajednicom Podstrane i ove godine sprema atraktivan program povodom proslave svog 7. rođendana. Uzbudljiv vikend 2. i 3. travnja bit će ispunjen atraktivnim ocjenskim i vožnjama spretnosti, okupljanjem oldtimera i raznim iznenađenjima. U subotu 2. travnja sve će započeti okupljanjem na parkingu na ulazu u Podstranu. Tijekom dana održati će se natjecanje u ocjensko-spretnosnoj vožnji za prvenstvo Hrvatske Regija Jug, oldtimerski rally Poljička Republika i na koncu podjela nagrada, večera i druženje. Svi zainteresirani za sudjelovanje u ocjensko-spretnosnoj vožnji mogu voziti u 2 klase, dok je oldtimerski rally promotivno-turističkog karaktera, te se neće bodovati. U nedjelju 3. travnja na istom parkingu održati će se okupljanje vozila uz druženje, ali i razne ispite, koje je pripremila ekipa Splitske nedjeljne patrole. Naravno, proslava će završiti svečano uz večeru, te podjelu poklona, nagrada i zahvalnica. We'll be right back.